Predstavnici medija. Poštovani predstavnici medija, dobro vam jutro. Ja sam Marina Kos, jedan od predstavnika roditelja zatočenih dečki u Grčkoj. Hvala vam što ste se odazvali na naš poziv. Mi, roditelji i obitelji dečki pritvorenih u grčkim zatvorima, nekoliko smo puta pokušali razgovarati s premijerom u vezi položaja naših sinova, braće i supruga. Željeli smo u razgovoru prodiskutirati o tome što hrvatska vlast, ne miješajući se u neovisnost grčke sudbene vlasti, može učiniti za naše državljane. Do danas premijer nije odgovorio na naše mailove, niti nas je primio na sastanak. Nama, roditeljima i obiteljima, šalje poruke putem medija. S obzirom da je premijer Plenković, kako je izjavio, jedan od najiskusnijih i najutjecajnijih članova Vijeća Europe, vjerujemo da se možemo pouzdati u njegove izjave. Nemamo drugog izbora nego ovim putem javno pitati premijera Plenkovića na što je to konkretno mislio kad je u dva navrata rekao da nam poručuje da očekujemo dobre vijesti vezane za naše dečke. Što to za premijera znači riječ uskoro, s obzirom da su naši dečki sad već 3 puna mjeseca u zatvorima, o kojima je Vijeće Europe u nekoliko navrata izrazilo negativan stav i niz kritika. Mi se već nekoliko dana pitamo na čemu se temelje izjave premijera Plenkovića oko ove iznimno osjetljive situacije. Više od 100 naših obitelji svakodnevno iščekuje konačno rasvjetljavanje ovog slučaja i strepi nad sudbinom svih tih dečki. Dok čekamo bilo kakvu konkretnu vijest oko sudbine naših dečki, želimo da svi budu svjesni situacije u kojoj se nalazimo i da pratimo poruke koje nam vlada šalje putem medija. Nama trenutno ostaje tek povjerenje u odvjetnički tim u Grčkoj, te nada i pouzdanje da nitko neće odgovarati za nešto za što nije odgovoran ni kriv, kao što se dogodilo pokojnom kapitanu Laptalu. Naši dečki nisu ni ubojice, ni članovi organiziranog kriminalnog udruženja, što im se vidimo sad stavlja na teret bez dokaza. Zato želimo znati na temelju čega premijer, nakon razgovora s grčkim kolegama, šalje izjave optimizma o sudbini naših najmilijih. Još jednom se svim okupljenima zahvaljujemo na dolasku. Roditelji i obitelji hrvatskih državljana pritvorenih u grčkim zatvorima. Hvala.